Dobrodošli na kanal Codex Militarija. Iza mene vidite Sehested, napadački brod Klase Willemoes, kojih je napravljeno 10 za dansku mornaricu, a iz upotrebe su izašli 2000. godine. Originalno su napravljeni u drugoj polovici 70. Radi se o raketnim i torpednim topovnjačama, vrlo brzim malim brodovima s posadom od 25 ljudi i sa brzinom od čak 42 čvora. No, iako su bitno manji od fregate Peder Skram koja se nalazi u pozadini, ovi brodovi su u većini aspekata jednako dobro naoružani. Znam da to zvuči neobično, ali na krmi su imali čak 8 raketa Harpoon za dalekometno protubrodsko djelovanje, imali su to po 76 mm na pramcu, imali su do 4 torpedne cijevi kalibra 533 mm uz rakete Stinger i eventualno manje oružje na samoj palubi. Ono što je zanimljivo je da su te torpedne cijevi mogle biti skinute i na njihovom mjestu su mogle biti stavljene ili dubinske mine ili klasične mine. Ako su cijevi bile skinute, stalo je do 16 mina. Ako su dvije cijevi bile na palubi, ona je mogla stati 4 mine ili nijednako su sve 4 torpedne cijevi bile montirane. Dakle, radi se o vrlo brzom brodu, no drugačijem konceptu od fregate Peder Skram. Naime, ona je napravljena za ratovanje u Atlantiku i zato je puno veća, da može podnijeti i puno lošije vremenske uvjete i da može krstariti dalje i dulje, dok je raketna topovnjača napravljena za obalno ratovanje u Baltiku. Znamo da je Sovjetski savez imao veliki broj ovakvih brodova i stoga je cjenovno najučinkovitiji način za boriti se protiv toliko tih brodova bio koristiti svoje brodove, eventualno boljih karakteristika od tih brodova, tako da se kvalitetom, barem djelomično, nadoknadi nedostatak kvantitete. I ovi brodovi su bili prilično dobro opremljeni za tu ulogu. No, idemo unutra pa da saznamo točno koji su detalji. Iza mene možemo vidjeti lansere za ČEF ili proturaketne protumjere, koje su se ispaljivale u zadnji trenutak da se pune sustavi navođenja na raketama, a iza toga možemo vidjeti jednu minu, koja je mogla biti dubinska mina ili klasična mina, i naprijed na pramcu torpednu cijev. Iza mene se nalazi torpedna cijev, koja je, kao što vidimo, fiksna za razliku od onih na fregati Peder Skram, dakle moglo se ispaliti samo u prednjem smjeru, no naravno bili su upravljani putem žice, tako da su nakon ispaljivanja mogli skrenuti. Ono što je zanimljivo je da zbog te fiksne konstrukcije nije bilo moguće napuniti samu torpednu cijev na pučini, već je to zahtijevalo ili poseban brod za tu svrhu, ili je morao pristati u luci da napuni svoje torpedno naoružanje. A iza mene vidimo i kupolu s topom od 76 mm, u koju ćemo upravo sada pokušati i ući. Ovdje vidimo kako izgleda ta topovska kupola. U nju uopće nije namijenjeno da ljudi uđu, kao što vidite. Ona je u potpunosti automatska, granate dolaze iz sustava ispod palube i automatski se ukrcavaju u top, a svo ciljanje i ispaljivanje se vrši iz komandnog mosta, koji ćemo uskoro vidjeti, a nadam se da ćemo dobiti pristup prostorima za streljivo unutar samog broda. A iza mene se nalaze lanseri za rakete Harpoon. Kako sam rekao, dva ovakva lansera od 4 rakete su nošena, drugi je na drugom kraju broda. I treći novi brod na velikim udaljenostima jednako dobro opremljen kao i daleko veća fregata Peder Skram koja se nalazi iza nje. No, naravno, ovi brodovi nisu bili namijenjeni za oceansko djelovanje poput velikih brodova, bili su namijenjeni za borbu u Baltičkom moru, gdje su između razvojih otoka, fjordova, mogli brzo izaći, obaviti svoje djelovanje i vratiti se u zakon obale. I to su mogli postići zahvaljujući svojoj ogromnoj brzini od 42 čvora. Ući ćemo u brod i vidjet ćemo te pogonske strojeve uskoro. Ovo je bio otvoreni zapovjedni most s kojeg se brodom moglo u potpunosti upravljati. Ući ćemo kasnije i unutra. Naravno, ovaj most se vjerojatno koristio ako je vrijeme dopuštalo. Ako nije, moralo se upravljati iznutra. Vidimo da je brod opremljen različitim radarskim sustavima. Vidimo veliki sustav koji se sporo okreće i manje navigacijske radare koji se okreću puno brže. Ovo je unutarnji most na ovom brodu. Kao što vidimo, vrlo je uzak, sa svega
2 mjesta za kontrolu broda i centralno mjesto na kojem se očitava radar i radarska kontrola. I stoga vidimo zašto je otvoreni most bio nužan. Na brodu ovakve veličine nema dovoljno prostora za nešto više od ovoga. Časnička menza je prikladno manja, s obzirom da se radi o puno manjem brodu, kao i naravno uvjeti za spavanje. Ovdje časnici spavaju na kat, za razliku od fregate Peder Skram, gdje imaju svoju vlastitu kabinu. Ovo je pak dočasnički prostor, dok je ovo prostor za obične mornare. S obzirom na 25 članova posade, nije bilo ni potrebno imati veće kapacitete od ovih. Dolazimo do vrlo zanimljivog dijela, automatski punjač za top od 76 mm. Kao što vidimo, nema one konstrukcije kroz 4 palube kao na topu od 127 mm. Granate se nalaze ovdje u prostorima pokraj, gdje se ukrcavaju u ovaj automatski punjač koji ih onda diže do samog topa i automatski ga puni. Ono na što su Danci jako ponosni je sposobnost maskiranja njihovih brodova. Kao što vidimo na ovim slikama, to su znali napraviti izrazito vješto. Evo, nadam se da prepoznajete brod jer nije jednostavno, ali ovo je stvarno maskirani brod uz samu obalu i to pokazuje kako su se ove raketne topovnjače trebale koristiti. Kao vrlo brza, vrlo moćno naoružana, skrivena napadačka sredstva kojima se bilo koji napadač može iznenaditi i onda se od njega povući velikom brzinom. I dok su na mostu imali pristup malim navigacijskim radarima, ovdje u borbenom centru, Combat Information Center, su iz različitih senzora i svih dostupnih radara sklapali cjelovitu borbenu sliku oko toga što se događa oko samog broda i naravno odavde su se mogla koristiti sva oružja koja su brodu bila na raspolaganju. Ovo je naravno minijaturna verzija onoga što smo vidjeli na fregati Peder Skram, no i dalje nam daje uvid u to koliko je i na ovim malim brodovima bilo komplicirano upravljati svim ovim elektronskim i oružanim sustavima. Ovdje vidimo komunikacijsku sobu, dakle opet niz radija, različitih frekvencija, kako bi se u svakom trenutku osigurala komunikacija. Vidimo je sazak iz hladnog rata, tipkavo za Morzov kod. I to bi bilo to za ovaj video. Nadam se da vam je bilo zanimljivo vidjeti kako je funkcionirala danska topovnjača, otprilike komparativnog godišta i upotrebe kao i današnji brodovi koji čine osnovu Hrvatske ratne mornarice, naših 5 raketnih topovnjača. Ovo su brodovi usporedivih gabarita, usporedivih sposobnosti, samo naravno u Danskoj su oni muzejski primjerci još od 2000. godina, a kod nas su osnova flote za koju se nadamo da će uskoro biti osvježena, idealno nekom novom korvetom. To bi bilo to. Ako vam se ovaj video svidio, pretplatite se na kanal da ne propustite buduće videe i nadam se da se uskoro opet vidimo.